volio bih s vama podijeliti neko svoje mišljenje, a napraviti neki lagani osvrt na zadnjih 3,5 godine u sastavu ovog vijeća. I čak bi se usudio reći da je ovo vijeće, kad komparirate prošle nekakve sazive, zadnjih 4-5 možda saziva, mislim i siguran sam najuspješnije. Zašto govorim? Govorim vam čisto iz situacija što se sve napravilo zadnjih 3,5 godine. Ne govorim samo da je vijeće zaslužno za to, znači definitivno bili smo nekakav lanac, odnosno karika u lancu. Tu treba naravno pozdraviti i zaslužen je i načelnik i jedinstveni upravni odjel i svi sadašnji bivši djelatnici, sve naše udruge, sve naše ustanove općinske. I kad gledate, pa recimo u ovom mandatu se je pokrenulo, odnosno intenzivirali su se aktivnosti u gospodarskoj zoni, konkretno Poznanovec. Do sada se tak nešto nije napravilo. Također, prošle godine su se najduži kilometri asfaltirali u općini Bedekovčina do sada, u prošlim sazivima, prošlim mandatima se to nije napravilo. Imali smo nekakve tu socijalno-demografske komponente, kao što smo dali svim studentima stipendije, redovnim studentima. Također smo imali jedno vrijeme i najjeftiniji vrtić u Zagorju i to je baš dobra komparacija, nažalost to više nemamo, nisam sretan zbog toga. I još nekih par stvari, recimo ako smo kod infrastrukture, mogu spomenuti konkretno i repetitor koji smo postavili prije 2 godine. Morate znati da zadnjih 20 godina u Zagorju se nije postavio niti jedan repetitor, da je bio baš, ajmo reći ono, od zemlje, da nije bio negdje na nekakvoj postojećoj građevini, nekakvom dimnjaku. Također, sljedeće godine općina Bedekovčina sa ostalim lokalnim samoupravama u klasteru ide u izgradnju optičke infrastrukture. Znači, to su neki pokazatelji koji definitivno su uspješni i mogu se komparirati za razliku od nekakvih prošlih mandata. I ja sam definitivno sretan, nadam se da ste i vi. I moram još spomenuti ovaj kulturni centar i rekonstrukciju i proširenje DVD-a Bedekovčina. Čestitam još jedanput i svaka čast načelniku i općinskim službama na ovom velebnom projektu kulturni centar i također svojem kolegi potpredsjedniku vijeća Željku Odaku. Željko je predsjednik DVD-a, također i predsjednik vatrogasne zajednice. Poštovani načelniče, poštovani gosti, uzvanici, vijećnice i vijećnici, zadovoljstvo mi vam se obratiti kao dječji načelnik. Prenosim vam pozdrave i čestitke povodom Dana općine u ime djece općine i četvrtog saziva Dječjeg općinskog vijeća. U protekloj godini bili smo aktivni koliko god smo mogli. Uz podršku i poticaj naše voditeljice sastavili smo se i radili na aktivnoj dječjoj participaciji. Predstavili smo općinu na 2 susreta sa županom i aktivni smo u 2 projekta u suradnji s drugim dječjim vijećima i savezom DND-a. Park za nas uči nas kako uređivati mjesta u kojima živimo, a da pazimo na prirodu. Partnerili smo 9 zaboka i velikog trgovišća. Utjecaj, a ne ukras, provodi se na razini države. Sudjeluje 15 dječjih vijeća. O tome smo razgovarali s načelnikom općine. Naši predstavnici bili su prošli vikend u Zagrebu i dobili zahvalnicu za dječji projekt Tajni kutak. Na poziv Savjeta za razvoj civilnog društva snimali smo video zapis u kojemu pozivamo djecu da se aktivno uključe u dječja vijeća i vijeća učenika u školama. Imamo i neke teškoće. Naša općina je velika i vijeće čine djeca iz 2 osnovne škole. Problem je dolazak na sastanke. Tu nam pomažu roditelji i hvala im na tome. I obaveze djece su sve veće. Sadnica u školi, treninzi, pa dosta truda ulažemo u održavanje rada dječjeg vijeća. Za sve što treba imamo podršku odraslih u općini i hvala im na tome. Kao što zahvaljujem za sva sredstva koje osiguravaju za djecu od vrtića do srednjih škola. Pred nama je da se i dalje trudimo i govorimo o stvaranju stalnog mjesta za okupljanje djece školske dobi,
o poticanju na izgradnju igrališta u mjestima gdje ih još nema, o poštivanju konvencije o pravima djeteta, da završimo projekt Park za nas, da provedemo izbore za 5. saziv Dječjeg vijeća. Učimo biti aktivni i rado surađujemo. Velike ideje mogu doći i iz malih glava. I dalje očekujemo da nas se čuje i da razvijamo općinu po mjeri svakog djeteta. Hvala na pozornom slušanju. Danas smo ovdje u novom kulturnom centru na otvorenju, evo prvi dan, prvi događaj ovdje. Takozvana stara škola. Prvi smo u novi kulturni centar. Nema otvaranja, nema crvenih vrpca, nema rezanih traka. Smatrao sam da ovaj prostor nikad nije ni prekinuo ili nije zaustavio svoj rad i djelovanje. Pa krećemo opet samo nastavak tog djelovanja. U ovim prostorima mnogi od nas, a ja sam, krenuo sam prve dane dječjeg vrtića, krenuo sam u prve dane školstva u Velikoj Čini. I poslije kad se škola preselila u Malekovac, ovdje smo uselili udruge i te naše udruge su nastavile sa tim radom do prije godine i pol dana kad smo krenuli sa rekonstrukcijom ovog objekta. I danas je tu izgrađen jedan prekrasan objekat, što sam posebno ponosan, objekat koji će služiti našim Vetkovićancima i kojim sam sigurno na sva društvena događanja i kulturna dešavanja u narednim periodima odvijala i održavala. Zato evo, uživajte danas ovdje u našem novom kulturnom centru. Mi smo filmić, prikazali smo ovoga kroz ovih godinu dana šta smo sve uradili. Nažalost, godina je počela turbulentno, izazovno. Nismo imali prve 3 mjeseca, nismo imali proračuna, jer da su to svi čuli ili saznali kroz medije, portale. Jednostavno smo kasnili u startu. Tako smo tek od 4. mjeseca krenuli sa aktivnostima, sa pravim radnjama i normalno da nismo stigli izvršiti sve ono što smo zacrtali, što smo željeli, što smo planirali. Zato evo jedan samo dio tih planova koji smo uspjeli napraviti, koje smo uspjeli završiti. Imamo sredstva osigurana, a neke ćemo planove početkom iduće godine uspjeti završiti ovo što smo zacrtali. Normalno sva ta previranja su utjecala i na moje zaposlene, djelatnike, jedinstvenog upravnog odjela, koji su, nažalost, mnogi su otišli, napustili su rad u općini Velikočina, ali unatoč tome mi smo s ovim snagama koji smo ostali, uspjeli smo se izboriti i napravili smo evo ove rezultate koje ste vidjeli. Zato velika zahvala pročelnici i jedinstvenom upravnom odjelu za sve ovo kad smo uspjeli, makar s manjim snagama kad smo uspjeli ostvariti u ovoj godini. U finišu smo imali sve naše projekte. Vidjeli ste koliko ulažemo u djece, mlade, u civilno društvo, u udruge, nismo naveli udruge, ali isto značajne sredstva ulažemo u udruge na području općine Videkočina, preko 120.000 eura, plus udruge u području sporta još preko sportske zajednice 120.000 eura. Mi smo se pohvalili da dajemo stipendije. Predsjednik vijeća je naglasio da svim studentima, redovitim studentima dajemo stipendije. Znači mi dajemo u ovoj godini 38 studentskih stipendija i 34 učeničke stipendije. Studenti dobiju po 80 eura, a učenici po 40 eura. Isto je značajno za našu djecu, za naše školarice, da jedan bit poticaja da ne pomognemo oko njegovog školovanja. Projekti u idućoj godini imali smo priliku vidjeti u filmiću koje projekte spremamo, koji će započeti, koji ćemo završiti u iduće godine. Nismo naveli da sad ovim proširenjem vrtića, gdje smo završili treću fazu, imamo problema sa školskom kuhinjom, imamo puno djece, a kapaciteti postojeće školske kuhinje su premali. Ovih dana traje javna nabava za opremu za izvođača radova, te krećemo sa proširenjem ovoga kuhinje u dječjem vrtiću, Bedekovićima. Čuli smo, znači, krećemo i sa projektiranjem i sa izgradnjom dječjeg vrtića Poznanovica. Neposredno uz srednju školu, pardon, neposredno uz osnovnu školu Poznanovica, područje.
sanacija dvorca Poslanovec, vidi ste, znači dvorac je jako devastirani, znači svake godine dobivamo određeni dio sredstava iz Ministarstva kulture i ta sredstva ulažemo sve u dokumentaciju i pripremu za sanaciju tog dvorca. Kreće iduće godine projekat Prši, gdje smo mi nositelj 7 jedinica lokalne samouprave iz okruženja tog projekta. Evo, predviđa se početak radova prvi kvartal 2025. godine. Nadamo se konačno da će nam aglomeracija biti kraju. Nisam primijetio da mi je došao direktor zagorskog vodovoda. Znači, jedina kašnjenja u rokovima su na području općine Bedekovčina. Ali nadam se da će to biti početkom iduće godine nadoknađeno i da će naše prometnice koje su toliko oštećene da će biti sanirane, da ćemo imati konačno ulice bez prašine, bez nereda i normalnim, da možemo imati normalni promet. Hvala lijepa. Lijepo vas pozdravljam u ovoj našoj sredini, sve uzvanice i uzvanike i nadam se da vam je ugodno u ovom lijepom mjestu. Znate, kad veli u muzičaru da mora nešto reći, a muzičar bi vam uvijek rađe neke oddirigirao i otpjevao. Ali recimo neka zdravica, kak veli u naši Zagorci, koliko kaplic, toliko leta. A ja bi rekla koliko kaplic, toliko nota. Nota, zašto? To su tako jedni lijepi paragrafi ili znakovi koji nam pružaju toliko lijepih osjećaja, toliko lijepe glazbe, toliko lijepog plesa, koji je itekako potreban svakom našem čovjeku da odmori svoju dušu. Nadomak smo evo i nove godine. Malo se osvrnemo natrag, prošli su nam nekako dani, tjedni, mjeseci, a evo i godina je pri kraju. Nekako se osvrćemo na taj svoj rad i vidimo što nam je ostalo, što smo doprinijeli tom radu. Ja mislim da je bilo dosta lijepog rada, hvala Bogu. Ja sam jako sretna i zadovoljna i možemo biti ponosni na taj naš rad u mjestu, jer stvarno ima napretka, hoćete u obrazovanju, hoćete u kulturi, hoćete u gospodarstvu, hoćete evo u vatrogastvu, hoćete ne znam u kojem segmentu, koji su evo naši ljudi koji ovdje žive, vole svoje mjesto, daju svoj obol tom napretku.